američkog senatora i predsjedničkog kandidata. A šta ovi? Nevjerovatne torture u Vijetnamu za vrijeme Vijetnamskog rata. Pa šta su ovi naši bejagi toliko protiv Trumpa? Svi pribojavaju šta će se desiti ukoliko se Donald Trump vrati na vlast. To mi ne jasno. A šta će se desiti? Jer ovakvih ljudi... Neće se ništa desiti. U prošlosti odraslim ljudima u sebi neće vjerovatno biti, nego će natrpati administraciju tim lojalistima koji, ako im kaže da idu i pucaju preko granice, a to mislim Kelly također objavio, da pucaju preko granice. Da, ovi ljudi imaju toliko protiv Trumpa, to meni nije jasno. Ne samo Kelly, general Kelly da je Donald Trump fašista. Šta će biti ako Trump bude predsjednik? Pa jel bio čovjek već jednom predsjednik? Pa šta je bilo? Ništa. A sad ako bude drugi put, sad je gotovo, svijet će se srušiti. Jedini američki predsjednik što znam da nije započeo nijedan rat. Ništa. Niti je za njegovo vrijeme bilo genocida tam nad Palestincima, niti je Putin napadao Ukrajinu, ni ništa. Pitanje je koliko bi naših političara pristala na takav Što sad ovi... Ja ne razumijem. Što toliko mrze tu Trumpa ljudi u Bosni? Kakve veze s cikama ima? Šta on imao da protiv Trumpa? Šta će njemu se život promijeniti ako Trump bude predsjednik? Eto, Kamala Harris. Šta je to uradila u svom životu? Fašisti bez sekunde jedne razmišljanja ili zadrške je rekla da. I to je 2 puta ponovila i potvrdila da smatra da je da je velika opasnost za Sjedinjene Američke Države. Također ono što je istakla jeste da upravo zbog svega ovoga njene koalicije u ovom trenutku oko demokrata se okupljaju i oni republikanci koji ne podržavaju Donalda Trumpa i njegovu politiku. Više od 400 bivših zvaničnika administracije Bush, znači i Busha 41 i Busha 43 i predsjednika Reagana i Trump najbolji ikad što je mogu doći za Amerikanci, da su pametni, svi da glasaju za Trumpa. Samo Trump ili ne izlazit na izbore nikako. Izbor Kamale Harris za predsjednicu Sjedinjenih Država, međutim imamo onaj faktor koji i dalje postoji na terenu. Šta će eto biti ako ova žena bude predsjednik? Vrlo blisko, ali ništa, nastavit će da podržava Izrael isto koji do sad. Nastavit će da podržava Ukrajinu. A sve vam ko fol demokrate ovo ono nastavit će da ubacuju one sa 7, 8, 10, 15 oni muško, žensko, dijete, frižider, usisivač, sve, samo će nam dodavati toga još. I eto, mi smo sve protiv toga koji trans i protiv gej i protiv svega, mi smo sami protiv sebe, ali smo za tu ženu što to igura. A
Ja, je jasno, mogao imati naopak. loše odnose sa Donaldom Trumpom u budućnosti, jer su eto tobože predstavnici laborističke partije bili na konvenciji u Americi kada su demokrati imali U svoju Americi. konvenciju i određen broj ljudi iz Starmerovog tima poput njegove glavne stručnjakinje za kampanju su imali određene kontakte sa ko je glavna stručnjakinja za kampanju, ba? Ko je to osoba? Na osnovu njihovog iskustva Čemu borbe pričate? sa konzervativcima i tog 15-godišnjeg boravka u opoziciji su došli do toga da uvjere birače u Velikoj Britaniji da Eto, ljudi, tolika Amerika, ljudi imaju dvije stranke i to i to. Imaš normalne ljude, a imaš ove demokrate. I eto, štaš drugo birat, što ćete? Ko da najviše u Evropi ima registrovanih stranki? Na konvenciji demokrata, onda bi se oni trebali prebojavati Bože, da Trump neće sarađivati s njima. Ovo je malo prenategnuta priča, ali pokazuje da je ova kampanja koja se vodi u Sjedinjenim državama izuzetno praćena na svjetskoj razini i da je važna za svjetsku razinu, iako, moram kazati, vanjska politika u trenutnim raspravama u Sjedinjenim državama apsolutno ne postoji. Ne samo da ne postoji situacija na Bliskom istoku, nego ni jedno vanjsko političko pitanje, o njemu se ne raspravlja, osim u sektoru ekonomije. Pa šta će se raspravljati kad će kogod da dođe za predsjednika nastaviti to isto, jer je to njihova politika. Oni rade dobro, nemaju problema o vanjskoj politici. Što bi o tome pričali? Jesu ljudi. Ostanite i dalje sa nama, u nastavku ovdje čeka